Drage gledateljice i gledatelji, ja sam Emina Pršić, a vi gledate Westgate TV. I danas ćemo se družiti u samom centru. Ovaj predivan namještaj omogućila nam je trgovina Moviland. Ne mijenjajte sadržaj, ostanite s nama. Među današnjim temama ističemo: ususret Danu žena, Westgate je u suradnji s časopisom Ljepota i zdravlje pripremio izložbu Žene ženama. Koje inspirativne, svestrane i poznate dame su dio ovog projekta, pogledajte u prilogu naše Mirne. Koji su ključni komadi za uređenje balkona i kako postići da naš balkon zablista dolaskom toplijih dana, otkrila je za nas Anja. Kako se odlučila za slastičarstvo, što joj je glavna motivacija, ali i inspiracija u kreiranju šarenih slastica, otkriva nam naša gošća Nina Šarić, mlada poduzetnica i autorica prvog gelato artiđenale u Hrvatskoj. Nakon produžene stanke, dječje igraonice ponovno su otvorene. Mi smo posjetili najveću dječju igraonicu Family Park, gdje smo saznali koje sve mjere provode kako bi naši mališani sigurno uživali u igri. Mario Valentić, ambasador Poleo sporta, za nas je osmislio plan vježbi kako bi se vratili u formu nakon duge zime. Westgate Shopping City i časopis Ljepota i zdravlje odlučili su proslaviti Dan žena izložbom Žene ženama. Izložbu portreta potpisuje cijenjeni fotograf Zvonimir Ferina, koncept Nikola Grbin, a nastala je u suradnji s časopisom Ljepota i zdravlje. Besplatna izložba Žene ženama povodom Dana žena poklonjena je ženama u ime Westgate-a. Datum 8. ožujka iz godine u godinu rezerviran je samo za jedno – slavlje žena i njihovih postignuća. Dan žena je za tek svega nekoliko dana, a povodom ovogodišnjeg Dana žena mi smo se umjesto standardnih karanfila, bombonjera i sličnih malih darova odlučili ženama pokloniti jedan poseban projekt Žene ženama, gdje smo u suradnji s časopisom Ljepota i zdravlje okupili 20 zaista jakih ličnosti, snažnih žena, poznatih žena, koje svojim primjerom žele dati i svojim snažnim porukama žele dati podršku, ohrabrenje i osnaženje svim drugim ženama. Izložbu portreta potpisuje cijenjeni fotograf Zvonimir Ferina, a koncept Nikola Grbin. Kustosica izložbe je naša kolegica iz Westgate-a Ivana Lunko, koja inače ima baš tu jednu umjetničku ruku kojom je ovu izložbu podigla na još jednu veću razinu. Postavljanje ove izložbe je prije svega predstavljalo veliko zadovoljstvo. Izložene fotografije brojnih poznatih dama su zaista inspirativne. Izuzetno nam je drago što su uoči Dana žena pronašle svoje mjesto baš u ovom prostoru Westgate-a i vjerujemo da će sve posjetiteljice, a i posjetitelji uživati u izložbi koja je svojevrsni omaž svim ženama i njihovim postignućima. Zvijezde izložbe su poznate svestrane glumice, voditeljice i poznate dame poput Vane, Bojane Gregorić-Vejzović, Judite Franković i još mnogo vrlo inspirativnih dama koje su povodom Dana žena odlučile pokazati da stara izreka "žena je ženi vuk" nije u potpunosti točna. Ovdje oko nas se nalazi 20 poznatih žena, među kojima su Ela Dvornik, Lana Jurčević, poznate glumice, poznate voditeljice, ali i žene koje nisu samo u tom svijetu show biznisa, već i u pravom poslu. I one su pripremile, svaka je pripremila jednu posebnu poruku, odnosno svaka je pripremila jednu rečenicu ili jedan tekst kojeg želi uputiti drugim ženama. Dovoljno snažne za sve i budi snažna, budi svoja, samo su neke od poruka kojima poznate dame pokazuju kako je žena ženi prije svega potpora, izvor snage, inspiracije i neupitnog razumijevanja, te da se sjajne stvari mogu dogoditi ako žene stanu na stranu žena. I za kraj pozivamo sve i muškarce i žene i djecu da dođu ovdje i da svojim dolaskom i podrže naš projekt, podrže sudionici našeg projekta, ali prije svega da i na taj jedan drugačiji način odamo počast našim ženama i čestitamo im, jer naše žene su zaista cvijeće našeg svijeta i našeg naroda. Izložbu Žene ženama možete pogledati na katu centra nasuprot Germania kasina. Izložba je otvorena od 27. veljače do kraja ožujka 2021. godine, a ulaz je besplatan. Family Park igraonica napokon je otvorena. Zacijelo se mnogi roditelji pitaju koliko je zapravo siguran boravak u igraonici i što se sve poduzima kako bi mališani mogli bezbrižno uživati u igri. Pogledajte što nam je rekao Ivan Križić.
Dobrodošli u Family Park, mjesto uživanja za velike i male. Family Park je najveća dječja igraonica u Hrvatskoj, koncipirana znači za cijelu obitelj, od malih beba, znači imamo malu igraonicu za one od, ajmo reći, 0 do 4 godine, igraonicu veliku na 2500 kvadrata od 4 do 12 godina, imamo dio sa zabavnim aparatima, znači koji je u pravilu zamišljen za sve, ali najviše za ove starije, recimo od 10 pa na više. Od beba preko klinaca i klinceza, tinovaca pa sve do neozbiljnih odraslih, baš za svakoga pripremljeno je ponešto. Kafe, bar, restoran, gdje je ideja da roditelji kad dođu mogu prizalogajiti, da mogu popiti kavu, da se mogu odmoriti, da mogu vidjeti djecu kad se igraju. A evo i odakle zamisao za pokretanjem najveće igraonice u Hrvatskoj. Trend trgovačkih centara je u tome, znači svi idu prema tome da se više okreće entertainmentu, zabavu za cijelu obitelji. Uz malu igraonicu tu je baby kutak, ali i velika igraonica. U veliku igraonicu stane do 700 djece. Znači, u njoj se nalazi veliki trampolin, veliki napuhanac, vulkan, kakav nema nigdje u Hrvatskoj. Znači, kavezi na otprilike oko 500-600 kvadrata, znači gdje se djeca mogu provlačiti, spuštati, veliki tobogani, karting, mini karting za klince gdje klinci mogu učiti voziti autiće, eventualno neka prometna pravila. Nalaze se 3 velike rođendaone sa otvorenim stropovima. Ali to nije sve. Jedinstveni doživljaj za cijelu obitelj i izlet u Family Park upotpunit će dječje kino i najnoviji dječji filmski hitovi. U vremenima dok nije bilo tih epidemioloških mjera, bilo je jako dobro posjećeno. Klinci su rado dolazili u njega. S obzirom na veličinu Family Parka od 5000 kvadrata, a poštujući protuepidemijske mjere, igraonica bi mogla primiti 500 djece. Međutim, samo inicijativno osoblje Family Parka i taj je broj ograničilo na 200 djece za još bolju provedbu mjera i veću sigurnost. Svakom djetetu se mjeri temperatura, redovito se dezinficira igraonica nekoliko puta dnevno, čiste se sprave, dezinficiraju se sprave, sve one soft igračke smo maknuli radi eventualnog prenošenja zaraze. Znači, maksimalno smo uložili. Općenito je u Family Park uloženo jako puno u brigu o higijeni, o tome da se, znači, da djeca budu maksimalno sigurna, a pogotovo sada kad je situacija epidemiološka takva, znači još dodatne mjere provodimo. Da ne čekate u redovima za ulazak u igraonicu, uskoro stižu i redomati. Bilo da ste raspoloženi za aktivnosti i razne avanture sa svojom djecom ili vam je pak potrebno malo opuštanja uz finu kavu ili slastan obrok dok djeca uživaju u čarobnom svijetu igre, Family Park tu je za vas. Pozivamo roditelje da bezbrižno dovedu svoju djecu u Family Park i nek klinci uživaju u djetinjstvu. Danas mi se pridružila Nina Šarić. S Ninom ćemo razgovarati o slastičarstvu, poduzetništvu, ali i ljubavi prema slasticama. Pa Nina, dobro nam došla i da ti se prvo zahvalim za to što si donijela sunce na ulaz broj 4 Westgate-a. Hvala vam puno na pozivu, evo i sa koje prigodom, tako da smo i unutra obasjeni suncem. Tvoje ispred, ja bih rekla, kućica je ružičasta, sunce nas je obasjelo, zaista divne slastice, ali ja ću krenuti ovaj intervju sa jednom rečenicom koju sam pronašla upravo na tvojoj društvenoj mreži, a to je da u životu nekada treba preuzeti rizik za san koji nitko ne može vidjeti, možda osim tebe. Pa da li ti sad živiš svoj san i kakav je to bio san prije nekoliko godina kojeg danas živiš? Tako je, ja sam na početku svog sna koje ima i budućnost, ima i prošlost. Kažem, moj san je krenuo prije neke 3 godine, 4, kada sam odlučila čime se u stvari u životu želim baviti i mislim da sam imala sreću još da sam tako mlada znala kakvim putem želim ići.
Tada su krenule samo nekakve ideje na temelju mog školovanja i znala sam da bih htjela otvoriti, odnosno krenuti u nekom samostalnom smjeru. Kako je školovanje dalje išlo, imala sam podršku i oca koji me podupirao na tom putu da krenem u samostalne vode i tako su nekako se kockice poslagale da sam tu sada gdje jesam. Ova situacija naravno nije olakšala taj put, ali to je tako. Nije niko rekao da će biti lako, ali da živim svoj san mogu reći da živim i imam još puno planova za budućnost vezano i za sličarstvo i za poduzetništvo, tako da mislim da je ovo jedan dobar početak tog sna. Spomenula si oca, da li zaista u samom startu bilo to nešto, s obzirom da si završila i fakultet i da su te zapravo, ajmo reći, malo i pogurali da ga završiš, da li su odmah osjetili tu tvoju strast i prepoznali kao nešto s čime ćeš se ti baviti ili je to bio ipak samo hobi za početak? Pa ja sam se 13 godina profesionalno bavila plivanjem i završila uz to, išla i u matematičku gimnaziju. Stoga nikad nisam u stvari imala vremena za nešto što mene stvarno ispunja van toga. I kada je ta era završila sa plivanjem i sa srednjom školom, upisala sam fakultet prehrambeno-biotehnološki u kojem sam nekako vidjela svoju budućnost. I od tada sam u stvari krenula na radionice, master klasove, završila jedan tečaj, drugi tečaj u Kulinarskom institutu, završila školovanje u Italiji i tako dalje. Naravno, taj fakultet me onda manje krenuo zanimati i tu je došlo do izražaja taj push roditelja da ga moram završiti. Ali stvarno podršku oca sam imala od uvijek, čim je vidio da me to stvarno zanima i da je to nešto što sam ja. Uvijek je bila ta podrška prisutna, ali su mi bile otvorene ruke da se ja točno usmjerim šta i kako, da zaista vidim da li je to ili je to neka mladenačka samo vizija. Ali kažem, kako smo ozbiljnije razgovarali o tome, tako su se ozbiljnije radili i planovi i evo tu sam gdje jesam. Mi pričamo zapravo o jednim autorskim slasticama. Ja ovako škicam što si nam donijela. Autorska slastica je, da li je ovo što držimo ispred sebe? Što je to što si ti donijela u slastičarstvo drugačije od onoga što smo možda do sada imali priliku kušati? Pa evo, budući da, iako imam 24 godine, mogu reći da imam stvarno puno iskustva u slastičarstvu. Zato što sam, kažem, u dio tog nekog community-a koje sam upoznala, odnosno u kojem sam se ubacila dok sam bila u Italiji, tako da sam sa ljudima iz cijelog svijeta stvarno u kontaktu i sa profesorom u Italiji i sa cijelom tom ekipom. Isto tako sam i asistirala sa poznatim svjetskim šefovima dok sam radila u jednoj firmi, tako da sam i tu prikupila iskustvo i recepture i znanje i odnos i emocije koje oni pokazuju tijekom rada. Tako da sam ja to sve nekako smiksala u neku svoju priču, dala svoj neki touch poseban, uvijek je to neka preinaka ili u recepturi ili u obliku ili u okusima i kreirala nešto svoje. Nešto što sam u stvari ja, samo prenesena u slastice. Pročitala sam isto tako i to mi je vrlo interesantan podatak. Recimo, ja pišem knjige i mogu ih pisati tek kad imam nekakav trigger, ali taj trigger mora me malo naljutiti. Ako tebe je drugačije da bi napravila dobru slasticu, rekla si recimo ne voliš raditi makaronse, da ako ih radiš da moraš biti dobre volje. Da, je, to je istina. Pa evo, baš za ovu moju struku, odnosno ja sam takva da ja mogu raditi samo kada sam u nekakvom miru. Znači, evo, trenutno mi je dan takav da od 7 ujutro do 6 popodne sam u mailovima, pozivima, sastancima, ali onda kad dođem u 6. proizvodnju, onda je mir i onda me pustite da radim i u stvari mogu raditi pod pritiskom, ali kažem, najbolje radim kada se isključim iz svega, kada sam posvećena tome i kada znam da sam u tom nekom svom svijetu. Što možemo kušati ovdje kada dođemo na ulaz broj 4 Westgate? Što si nam pripremilo u svojoj maloj roze kućici? Pa evo, svi misle da se nudi sladoled, ali se ne nudi sladoled. U ponudi imamo kolač u obliku sladoleda. Zašto? Zato što iza Uskrsa krećemo sa pravim dželatom, sa proizvodnjom dželata i isto tako koji će se nuditi u vitrini. Pa evo, ova već trebala biti nekakva asocijacija da ljudi tu kućicu povezuju sa sladoledom.
zato je to kolač u obliku sladoleda. Imamo i šu, što je u stvari tradicionalna francuska slastica. Ona gore ima, to je u stvari kuhano tijesto i gore ima taj hrskavi dio i punjeno je unutra lagano mus kremom. To je slično kao i ovo, samo u obliku srca. I keksić od domaće, to je kao Nutella, odnosno ja to više volim nazvati lješnjak pasta, koja je evo slatka onako uz kavu popiti ili tako. Ja sam se usudila već ovaj jedan uzeti u ruke kako bi bio moj. Da. Ovo ste imali prigodno, pretpostavljam, za Valentinovo. Je, to je prigodno, ali ne samo za Valentinovo, nego već i za svaki dan neko slavi godišnjicu, dečko rođendan ili cura rođendan. Ovo je kao prigodan poklon za sve koji se osjećaju da bi nekome mogli iskazati ljubav. Evo sad stiže Dan žena, ali kažem i godišnjice i rođendani i tako neke prilike u kojima osoba želi pokazati drugoj da iskazuje ljubav, onda je ovo nekakav paket koji smo pripremili. I to možemo nabaviti ovdje kod Westgate-a, pretpostavljam. Imamo još i Facebook stranicu narudžbe. Tako je, preko društvenih mreža, u stvari preko mog kontakt broja se vrše narudžbe, isto kao i za sve ostalo, tako i za ovaj paket. A gdje se Nina vidi za nekoliko godina? Kako će taj san dalje izgledati? Pa trenutno se vidim u nekim kratkoročnim planovima, budući da sad stiže ljeto pa se pripremamo za to, ali svakako bi voljela imati jedan prostor kada se ova cijela situacija i okolnosti u kojima se nalazimo malo stabiliziraju. Voljela bi imati jedan prostor gdje dželateriju u stvari, gdje će ljudi moći doći na najbolji sladoled, ja se nadam, u Hrvatskoj. A zašto je najbolji taj sladoled? Pa to je najbolji sladoled zato što ću ga kao prvo ja raditi. Sviđa mi se. A kao drugo zato što je to sladoled koji će biti bez ikakvih praškova, znači 90% ljudi na tržištu sladoled radi od toga da precvika vrećicu, stavi prah u zdjelu, pomiješa sa mlijekom i od toga rade sladoled. Ja sam u školi, kažem, upoznala jednu drugu filozofiju koju ću pokušati prenijeti ovdje na ovom tržištu. To je sve krenulo od mog profesora s kojim se ja i danas jako dobra i kažem od tog nekog community-a koji se onda širi kroz cijeli svijet. I tamo smo u stvari naučili kako se pravi sladoled radi, znači od osnovnih namirnica gdje imamo mi recepture i onda prema tome kažem, 5 osnovnih namirnica su za bazu, od toga se napravi baza i od te baze se dalje rade okusi. Dakle, moći ćemo svojoj djeci priuštiti jedan takav, pa reći ćemo, i zdrav sladoled, da opet da je apsolutno puno zdraviji nego svi koje se danas trenutno nude. Ali ostaćeš nam ovdje u Westgate-u? Pa hoću. Molim te, ja moram prije snimanja i poslije snimanja nešto slatko. Hoću. Nego ja sam čula da tebi najviše od slastica zapravo pašu ovakve jedne palačinke. Jer to je istina. Istina. Ajme, izmijenit ćemo hvala se, puno. evo ga, jedna palačinkica za tebe. Hvala puno. A ja ću si uzeti ova 4 srca. Baka je bila zapravo ta koja ti je prenijela ljubav prema slasticama. Je. Imam i nekakve fotografije koje, to svi mi govore da objavim na društvenim mrežama, ali meni su još uvijek za moju privatnu kolekciju gdje ja kao mala, kad sam bila dosta i bucmasta i tako dalje, pomažem u kuhinji. I u stvari, budući da je mama uvijek nekako u tim poslovnim vodama bila, uz baku sam najviše pravila slastice. A nekako su uvijek te palačinke bile kao šlag na kraju. I šlag na kraju ovog intervjua. Naravno, htjeli smo te malo i mi tebe iznenaditi. Hvala još jedanput za ovo sunce koje si nam donijela. Želim ti puno uspjeha. Pratit ćemo te. Veseli mi čuti da su ovako mladi ljudi poput tebe poduzetni. Korizma nam je, ali ja se neću odreći slatkoga. Dosta smo se odricali prošle godine i ove godine, pa neka nam to slatko ostane. Slažem se. Hvala ti puno još jedanput. Hvala vama. Svake godine dolaskom lijepog vremena javlja se želja za uređenjem vanjskog prostora. Donosimo trendi prijedloge kako urediti terasu ili balkon neovisno o njihovoj veličini. Ako vam nedostaje ideje ili jednostavno ne znate od kuda početi, u nastavku se nadahnite našim prijedlozima. Super ideje za uređenje balkona ili terase.
Dolaskom lijepog vremena javlja se i želja za uređenjem vanjskog prostora. Donosimo trend i prijedloge kako urediti terasu ili balkon neovisno o njihovoj veličini. Ako vam nedostaje ideja ili jednostavno ne znate otkud početi, savjetujemo na što sve morate paziti, kakav namještaj, bilje i dodatke odabrati. Jutarnja kavica na suncu. Ima li išta ljepše od uživanja u prvoj jutarnjoj kavi na vlastitom balkonu ili terasi? Dolaskom ljepših dana većina nas baca pogled upravo prema tom prostoru i razmišlja kako bi se trebalo pokrenuti i urediti svoju malu oazu za uživanje na otvorenom. Pravo je vrijeme da požurite s uređenjem kako biste što prije mogli uživati u odmaranju i druženju na otvorenom. Vrtni blagovaonski namještaj koristit će vam za jutarnju kavicu, ali i za ručak ili pak večeru s prijateljima. Namještaj treba biti svestran, mali, ali udoban. Ako je vaš vanjski prostor malen i nemate puno mjesta za namještaj, viseća fotelja pravi je izbor za vas. Ne samo da ćete uživati sjedeći u njoj, nego će to biti i wow trendi dodatak vašem prostoru. Ako imate mjesta, nabavite udobnu sjedeću garnituru gdje ćete moći odmarati nakon dugog dana. Biljke i ukrase smjestite na zid i štedite na prostoru. Detalji čine razliku. Tepisi, umjetna trava i biljke, kantice, šarenilo, lampice. Ako vaš vanjski prostor nije zaklonjen, razmislite o suncobranu koji će vas zaštititi od sunca u toplim danima. Biljke pomažu pri stvaranju male oaze na otvorenom, bilo da kreirate vertikalni vrt ili jednostavno stavite biljke u posude na pod, stol ili ih objesite sa stropa. Razmislite i o malom biljnom vrtu, tako ćete pri kuhanju imati uvijek svježe bilje i začine. Uživajte u romantičnoj večeri pod zvijezdama, a pritom ne zaboravite na osvjetljenje kako biste stvorili romantičan i opuštajući ugođaj. Koristite viseće lampice, svjetleće lampione, svijeće, pokoji ukrasni jastuk, dekicu za hladnije večeri i stvorite ugodnu atmosferu na otvorenom. Nakon duge zime i teške hrane, vrijeme je da se vratimo vježbanju i spremni dočekamo ljeto. Kako bi se što prije vratili u formu, Poleov ambasador Mario Valentić osmislio je specijalno za Westgate TV nekoliko jednostavnih, ali efikasnih vježbi. Dobar dan, dragi gledatelji Westgate TV-a. Proljeće nam polako kuca na vrata, a ono je godišnje doba kada se priroda budi i obnavlja. Stoga sad je idealno vrijeme da se i vi probudite i osnažite svoj organizam kroz usvajanje nekih navika koje će vam omogućiti zdraviji i kvalitetniji život. Ja sam Mario Valentić i izazivam vas na 21-dnevni proljetni challenge. Prva vježba je popularno zvana i znana Jumping Jacks. Izvodite ju 30 ponavljanja, to su dakle odnoženja i odručenja. Dišete cijelo vrijeme i pazite da vam je kralježnica uspravna. Kod Jumping Jacka je bitno da vam je kralježnica uspravna i da uskladite rad ruku i nogu. Naravno, jako je bitno da cijelo vrijeme fluentno dišete. Sa vremenom i sa brojem ponavljanja će se disanje postati dinamičnije, ali bitno je da ne zadržavate dah, nego da dah bude cijelo vrijeme fluentan. Druga vježba su čučnjevi. U kratkim crtama pazite da su vam leđa ravna, naravno dišete, dolje udah, gore izdah, težina na vanjskom dijelu stopala i na petama. Možete uzeti i neko opterećenje u ruke, a možete raditi i sa težinom vlastitoga tijela. Izvodite 15 ponavljanja. Kod čučnjeva stanemo negdje otprilike malo šire od širine kukova. Postoje razne verzije čučnja, ali recimo radimo ovu neku bazičnu. Dakle, malo šire od širine kukova i težina vam je na petama i vanjskom bridu stopala. Spuštate se, nastojite se spustiti do trenutka gdje su vam kukovi u razini sa koljenima. Leđa moraju ostati ravna, dolje udah, gore izdah, trbuh čvrst. Treća vježba su skokovi sa prednoženjem, dinamički skokovi sa prednoženjem. Izvodite 30 ponavljanja, odnosno 15 ponavljanja svaka noga. Isto pazite na disanje i to mora biti odrešito, čvrsto i dinamično izvedeno. Kod ove vježbe je jako bitno da budete dinamični, brzi, odrešiti
odvažni. Noga kad ide naprijed ne mora nužno biti skroz ispružena, težite ka tome, može biti blago savinuta. I ono što možete dodati prilikom ispruženja noge, da suprotnu ruku gurnete naprijed kao da želite dotaknuti vrh stopala podignute noge. Disanje naravno fluentno, tečno i kontinuirano. Četvrta vježba su iskoraci prema nazad. Radite po 15 ponavljanja svaka noga, dakle ukupno 30 ponavljanja. Pazite na disanje i pazite da su vam leđa ravna, trbuh čvrst i da je postura gornjeg dijela tijela pravilna. Početni položaj kod iskoraka nazad je širina kukova. Radimo iskorake nazad naizmjenično sa jednom pa drugom nogom. Pazimo da prilikom spuštanja kralježnica ostane izdužena, trbuh čvrst, ramena spuštena. I isto ju radimo dinamično, dakle iskoračimo nazad, vraćamo stopalo naprijed i odmah druga noga ide nazad i naravno ponavljamo taj ciklus. Peta vježba, sklekovi, dobri stari sklekovi. Možete raditi modificiranu verziju gdje su vam koljena na podu što je lakše ili onu nešto intenzivniju gdje su koljena u zraku. Pazite da vam je trbuh čvrst, stražnjica zategnuta i da radite punu amplitudu pokreta, tako da se spuštate prsima skroz do poda, a i radite potpunu ekstenziju u laktovima u gornjoj poziciji. Radite 15 ponavljanja ako ste u nekoj lošijoj formi ili 20 ponavljanja ako ste u boljoj formi. Kod sklekova dlanove postavite u širinu ramena ili malo šire od širine ramena. Prsa vam moraju biti iznad linije koja spaja vaše palčeve. Trup jako čvrst, guz i trbuh zategnuti, noge ispružene. Imamo i verziju gdje mogu biti koljena na podu, što je nešto lakša, manje intenzivna verzija za one koji su u manjoj formi, slabijoj formi. Tako da kad se spuštate dolje je udah, a gore je izdah. Kakav bi to bio trening, a da nemamo vježbu ciljanu za trbuh, iako trbuh radi u gotovo svim vježbama. Tako da i ova sljedeća vježba je vježba za jačanje prije svega trbušne muskulature. Radit ćemo škare sa nogama, 20 ponavljanja, odnosno 10 svaka noga. Pazimo da je trbuh čvrst i da ovu vježbu ne izvodimo jako brzo, nego da izvodimo sporo i precizno. U ležećoj poziciji podignete lopatice malo u zrak na način da ste aktivirali jako mišiće abdomena. Početna pozicija, jedna noga je gore, druga je dolje i jedna i druga noga su napete u svom smjeru, trbuh jako zategnut. I udahnete i kroz izdah zamijenite noge i tako to ponavljate zadani broj ponavljanja. Ono što pazite da gornji dio tijela potpuno miruje, a da je trbuh cijelo vrijeme pritisnut prema kralježnici. Sljedeća vježba je podizanje zdjelice. Staćemo u širinu kukova i podižemo zdjelicu 30 ponavljanja, pazeći da ne narušavamo neutralnu poziciju zdjelice, da je trbuh čvrst i da u gornjoj poziciji jako svjesno zategnemo mišiće stražnjice. Ramena su što dalje od ušiju i cijelom dužinom ruku pritisnemo pod, tako da na taj način aktiviramo i mišiće stražnje strane nadlaktice. I kod ove vježbe ležimo na leđima, stopala su u širini kukova, ruke potpuno ispružene, ramena što dalje od ušiju. Izdahom podižete zdjelicu prema gore uz jaku svjesnu aktivaciju mišića stražnje strane natkoljenica i gluteusa. Udahom se spuštate dolje, samo taknete lagano sa križnom kosti pod i ponovno se dižete prema gore. Naravno, dišete cijelo vrijeme fluentno i gornji dio tijela vam je čvrst i zategnut. I posljednja vježba u ovom krugu, u ovom treningu su sitni lagani poskoci. Simulirate kao da skačete vijaču, ako ju imate možete ju naravno i preskakati i to napravite 100 preskakanja, dakle 100 ponavljanja, laganih, sunožno, a možete čak i kao da simulirate niski skip, bitno da cijelo vrijeme dišete fluentno, da držite kralježnicu uspravno i da uživate. Posljednja vježba u ovom treningu zapravo služi za jednu relaksaciju, tako da ovi skokovi ne moraju biti visoko intenzivni, nego više relaksirajući. Dapače, podržat ćete učinkovitost vježbe ukoliko bi pustili glas A dok skačete i taj glas A mora vibrirati, treba vibrirati dok to radite, tako da ćete uz skokove imati ujedno i vrlo poželjnu zvukoterapiju. Dragi naši, to bi bilo sve za danas.
Propuštene emisije možete pogledati na web stranici Westgate-a, a pratite nas i na društvenim mrežama. Hvala što ste nas gledali i vidimo se uskoro. A do tada nam pišite na tv@westgate.hr.